Dobar večer, poštovani gledatelji. Branitelji iz Hrvatske i cijele Europe spremaju se na prosvjed u Haag dogovoren za 24. rujna. Hrvatski svjetski kongres prosvjed organizira u znak potpore hrvatskim generalima. Usporedo s tim, obrana Ante Gotovine od Srbije traži dostavljanje transkripata sa sjednice Jugoslavenskog savjeta obrane. Završetak suđenja Perišiću mogao bi donijeti nešto dobro generalima Gotovini i Markaču. Na njegovu su suđenju kao dokazi uvedeni zapisnici sa sjednica Vrhovnog savjeta obrane Srbije. Tek nakon završetka postupka Perišiću su ti dokumenti postali javni i tada je obrana generala Gotovine saznala da oni postoje. Prema tome još uvijek je sada u tijeku zahtjev prema Srbiji da takve i slične dokumente dostave nama da bismo mi mogli te dokumente koristiti u žalbenom postupku. Iz transkripata se vidi da razlog odlaska Srba nije bio topnički napad HV-a, nego odluka lokalnog vodstva takozvane Krajine. Utekli su ko zečevi, a sada traže da ih Jugoslavija brani. Više su izginuli u Bežaniji sa stanovništvom nego što bi izginuli držeći linije. I u Banskim dvorima smatraju da bi Beograd u cijelosti morao surađivati s Haagom. Mislim da je jako dobro da sve države koje su na bilo koji način u mogućnosti da zaista u potpunosti surađuju i da u potpunosti daju na uvid dokumentaciju koja može pomoći u rasvjetljavanju tog dijela što se tiče Hrvatske zaista strašne i krvave povijesti. Da Hrvatska nije utemeljena na zločinima i etničkom čišćenju, mirnim prosvjedom u Haagu krajem rujna reći će i branitelji i time još jednom izraziti potporu hrvatskim generalima. Pokušao sam utjecati da se taj skup ne koristi u nekakve političke svrhe, to jest da ne poprima nikakve političke konotacije, niti da ga se bilo koja politička opcija ili stranka na neki način zlorabi. Ako ih obrana dobije, srpski transkripti, poznati kao zacrnjeni, govorit će sami za sebe. U Zadarskom studiju pozdravljam gospodina Borisa Mužanovića, predsjednika Zajednice braniteljskih udruga Zadarske županije i koordinatora organizacije prosvjeda. Gospodine Mužanoviću, dobro večer, dobro nam došli. Lijep pozdrav. Evo recite nam odmah na početku koji je cilj prosvjeda, očekujete li masovan odaziv? Cilj prosvjeda je pokazati svijetu da Hrvatska nije nastala na zločinu, nego je vodila pravedan obrambeni rat protiv agresora. Jer svijet očito nije upoznat sa pravom istinom i mi pokušavamo ukazati pravu istinu. Što se tiče masovnosti odaziva ljudi, to je sad teško reći. Mi smo to inicijativu krenuli tek jučer i to je izašlo u medijima. Ono što vam sad mogu reći je da je jako velik odaziv ljudi i po tome možemo zaključiti da bi mogao biti dobar odaziv. S obzirom na sveukupnu klimu koja vlada oko presude generalima, mislite li da ćete skupom više koristiti ili možda naštetiti Gotovini ili Markaču? Gledajte, što se tiče toga, šteta je već napravljena. Čim su naši generali pravedni u haškom zatvoru, po meni je već šteta napravljena. Prema tome mi možemo samo napraviti pomoći više nego naštetiti, po meni. Gospodine Mužanoviću, postoji li bojazan da će se skup ispolitizirati i kako ćete to uopće spriječiti? Gledajte, organizator prosvjeda je Hrvatski svjetski kongres. U njegovoj organizaciji je organizirana redarska služba koja će kontrolirati sve što ulazi na mjesto prosvjeda od transparenata, znači nije dozvoljeno bilo kakve odore vojne. Jedino što je dozvoljeno to su simboli, znači hrvatski stjegovi i ništa ostalo. Sve će se drugo provjeravati dobro da li je primjereno da bude na tom mjestu. U onom trenutku kad se utvrdi da je nešto nije primjereno za taj prosvjed, bit će policijski udaljeno. Recite što je s govornicima, hoće li možda oni pokušati na neki način priču okrenuti u političkom smjeru? Sa govornicima pokušavamo, sad je teško, još nemamo kompletnu sliku govornika, osim nekih, ali ne bi poimenično, pošto još nije to sastavljeno, ali ne tražimo govornike iz političkog svijeta, znači isključivo su to iz crkve i iz vojnih svijeta. I recite nam još za kraj... Mogu vam samo pokazati, ovdje ima papir gdje ima postoji ponašanje tokom prosvjeda. Dobro, znači postoje jasna pravila. Da. Evo i za kraj nam recite, put u Haag velikog broja ljudi sigurno iziskuje i velike financijske troškove. Od koga ste tražili pomoć i jeste li dobili neka obećanja u tom smislu?
Pa gledajte, razgovaramo, pregovore, kontaktiramo sa nekim izvorima, to još nije financijski skroz zatvoreno, pa ne bilo primjereno da o tome pričam, ali ovim putem pozivam sve koji žele pomoći da se uključe. Isto tako, svi koji su zainteresirani da idu na prosvjed u Haag, mogu se obratiti na broj telefona 023 315 546 od 9 do 13 sati i posjetiti naš portal www.zavjet.hr. Gospodine Mužanoviću, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama.